Ne, ne, ovo je kod njih ukren. Ali pazi, ovo je kod njih ukren tamo gdje ona vjerozna. Ja, ja. Samo ne treba biti, treba biti stakle, ne prozor. Znači, ono zatvoreno da bude tim. Gotovo to sigurno ima sve. Ma, moraš vidjeti, ne moraš doći. Kaj. Ali, slušaj, ovo, ja sam sve nema mislio. Ja sam mislio ovako, ja ću financirati čitavu aplikaciju i sam financirat ću onaj online sve što treba. Znači, ne trebaš euro da uložiš, imaš taj prostor, dogovorit ćemo se za prostor kako što ja, imam prostor gdje mogu to dogovoriti, mi baš sad treba ono da krećem sa suradnjom s nekima i najbolje ono, uvijek tvoja firma, moja firma, pa. Bok, mi smo tu sljedećih par mjeseci, bok, renta, u sudu.